Potpredsjednica Kamala Harris najoštrije je pokušala da uvredi mađarskog premijera Orbana opisujući ga kao ubicu. Neprihvatljive su reči potpredsjednice Amerike i kandidata za mesto lidera države Kamale Harris upućene mađarskom premijeru Viktoru Orbanu, izjavio je mađarski ministar spoljnih poslova Peter Szijjártó u intervju za RIA Novosti. Szijjártó je istakao da je Orban na funkciji premijera već 14 godina po volji mađarskog naroda. Ističe se da je ovo potpuno nepoštovanje ne samo za premijera, već i za mađarski narod. Uvijek smo pokazivali poštovanje prema američkom narodu i očekujemo da Amerikanci pokažu poštovanje i prema mađarskoj naciji, što je neprihvatljivo posebno u odnosima između saveznika, rekao je on. Ranije u kasnoj emisiji CBS Newsa sa Stevenom Colbertom voditelj je govorio o tome kako bivši predsjednik Donald Trump voli da priča o svojim bliskim odnosima sa Viktorom Orbanom, Xi Jinpingom i Kim Jong-unom. Odjednom ga je Kamala Harris prekinula i nazvala sve navedene lidere diktatorima, autokratima i onima koji se savršeno mogu opisati kao ubice. Mađarski ministar spoljnih poslova nazvao je reči predsjedničke kandidatkinje američkih demokrata Kamale Harris upućene mađarskom premijeru Viktoru Orbanu ne najboljim početkom, prenose mediji.